Dobro jutro, služite mi za kulisu, za odlazak. Ajmo ljudi, idemo. Kao što se vam sjećate se iz autobusa govorio, međutim sad možete svi vidjeti jedan od najljepših simbola koje sam ja vidio. Ovdje u Lurdu je dakle 1912. godine napravljena 15. postaja uskrsnuće, a ovo je napravio Monsignor Rodin, koji je inače osnivač ovog Svite Sekura, i njegov grob se nalazi ovdje, kad izlazimo van iz kapele, kad idemo dole pred restoranu, njegov grob je ovdje. On je osnivač ovog cijelog centra Svite Sekura. Dakle, s jedne strane je zemlja, tako, na kojoj je žito i sol. Bez kruha i soli se ne može živjeti. S druge strane, ovdje kaže ja sam kruh koji se vama daje za hranu, jel tako? A s druge strane je sveto tajstvo, tabernakul, koji drži ravnotežu te vage, dakle, ravnotežu cijelog svijeta i grijeha u njemu i Isusa Krista koji je došao spasiti svijet. A po sredini je Biblija. Dakle, ona koja nam pomaže da živimo u normalnim uvjetima i s vjerom u Boga. Odite naprijed, ima mjesta. Rajska djevo, kraljice Hrvata, naša majko, naša zoro zlatna, odani ti srca primi dar, primi čiste ljubavi nam žar. Opraštamo od Lurda, od ovoga naselja, u ovoj skromnoj kapelici, kao što čusmo, replici štale u kojoj je sveta Bernarda živjela, to je čuvala svoje ovce. Prilika je ovo da zahvalimo Gospodinu na svemu što nam daje. Najprije na mogućnosti susreta sa našom majkom Marijom, odnosno na mogućnosti susreta s njim preko naše majke Marije. Prilika je ovo da i zahvalimo domaćinima koji su nas primili i cijelo vrijeme pratili svojom uslužnošću i normalno da zahvalimo Gospodinu što nam uvijek daje mogućnost da otvorimo svoje srca kako bi se on mogao nastaniti u njima. Pokajmo se i ispovjedimo svoje grijehe. Čitanje poslanice svetog Pavla apostola Rimljanima. Braćo, znamo da Bog u svemu na dobro surađuje s onima koji ga ljube, s onima koji su odlukom njegovom pozvani. Jer koje predvidje, te i predodredi, da budu suobličeni slici sina njegova, koje opravda, te i proslavi.
riječ je Gospoda. Bogu hvala. Radujem se u Gospodinu, radujem. Radujem se u Gospodinu, radujem. Ja se u tvoju dobrotu uzdam. Nek mi se srce raduje spasenju tvome. Radujem se u Gospodinu, radujem. Za tebe molimo.
Dio che desiate che la sua opera la porti a compimento. Conforta, illumina la tua santa Chiesa. Je našo imenu Gospodina koji stvorio nebo i zemlju. Gospodine, iz duha tvojeg Bože, čija riječ posvećuje stvar, isti blagoslov. Odajte svim koji ste svim stvarima u zakonu, koji bolji za zahvaljivanje posluže po zazivanju presvjetnog imena kojega koji je bilo zajedno. Dobro Isus da se podobno. Amen. Blago se podobno sve učenja. Za Sina. Amen. Ajmo u autobus. Gospodine s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta